Ja sam dr. Zoran Aleksijević, specijalist ortopedije i traumatologije, trenutno voditelj službe kirurških djelatnosti, pomoćnik ravnateljice za kontrolu kvalitete. 1991. godine smo mi još u travnju počeli primati pacijente, znači nije to sve počelo kod nas 24. kolovoza. Mi smo do 24. kolovoza, kad je počela prava agresija na sam grad, već primili negdje oko 246 ranjenika. Mi smo jako dobro bili onda već upoznati sa svom tom situacijom, što je trebalo i što će nam na koncu trebati svih tih 3 mjeseca koje je bilo ispred nas. Nas je na kirurgiji bilo prije rata 14, što kirurga, što ortopeda, što urologa, da bi na koncu ostalo vrlo skromno društvo. Ja sam bio kao jedini traumatolog, završeni traumatolog, međutim traumatolog koji je imao tek 6 mjeseci specijalističkog staža. A svi znamo, pogotovo mi medicinari, da se na fakultetima, na specijalizacijama ne uči ratna kirurgija. I sve ono što smo počeli viđati još od proljeća 1991. godine su za nas to bile nepoznanice. Međutim, morali smo jako brzo pratiti kako se sve to događa, kako se sve to liječi, kako se postupa sa takvim ranjenicima. I to je dobro funkcioniralo, pogotovo u to proljeće do 24. kolovoza, kada su nam dolazile mobilne kirurške ekipe iz Zagreba, koje su nam bile na pomoći. Tada smo još imali dovoljne količine lijekova, fiksatora, krvi i svega ostalo što nam je bilo neophodno za svakodnevni rad. Međutim, kad je počelo sve to u kolovozu, tada se situacija i bitno počela pogoršavati. Svakog dana je bilo sve manje. Znamo da smo se mi još polovinom kolovoza, zbog granatiranja našeg trećeg kata gdje nam je kirurgija, morali spustiti kat niže i koristiti ginekološke operacijske sale, a nakon 2 dana smo morali i njih napustiti jer su i one bile oštećene i spustili smo se u naš subteren koji je bio u stvari poliklinika sa laboratorijom, sa rentgenom i nimalo nije bio primjeren za niti liječenje pacijenata. Međutim, ta jedna velika čekaonica je bila jedna velika bolesnička soba. A ovo gdje se mi sada nalazimo, protuatomsko sklonište, vrlo brzo je postalo popunjeno sa civilima koji su dolazili, koji više nisu imali gdje biti jer su im srušene kuće, i tako da smo ih mi primali i u ovim prostorijama, u susjednoj prostoriji, maltene na svakom ležaju je bila jedna obitelj. A ove dvije prostorije koje smo sada nalazimo i ovoj susjednoj, bilo je nešto što smo nazvali intenzivna skrb, koliko je bilo moguće raditi u tim uvjetima, i rađa ona u susjednoj prostoriji u kojoj, znate dobro, rodilo se 16 beba. S obzirom da sam bio jedini traumatolog, često puta sam odlazio kući i vrlo brzo se vraćao nazad. I onda sam jednog dana shvatio da više nema smisla. S obzirom da su padale granate po gradu, a šedati non stop od kuće do bolnice nije bilo ni pametno, a ni korisno. Tako da smo se preselili u bolnicu definitivno i ostali tu 100 dana do kraja. Taj dan 18.11. bio je u suštini sličan svim ostalim prethodnima. Sve do onog trenutka popodne, negdje oko 3 sata, kada sam u pola operacije saznao da je slomljena obrana grada i da u grad ulazi neprijateljska vojska. Sutra dan bilo je još teže, jer tada su ušle neprijateljske vojska, odvela je sve one silne ranjenike koje znate, za koje mnoge i danas još uvijek tragamo i ne znamo gdje su. 20. ujutro nam je Ivančanin održao neku vrstu političke nastave, pa nam pričao kako on voli ljetovati u Dubrovniku, a eto mi mu ne damo. To je njegova država, on se brine za svoju državu, a mi eto smo takvi kakvi jesmo, pa je rušimo i razaramo. Nakon toga su stigli transporteri i 120 ranjenika smo uspjeli smjestiti u transportere i krenuti nas 120 djelatnika bolnice u
nekako progonstvo, nismo ni znali gdje, jer nam niko nije rekao ni kuda idemo, ni gdje ćemo završiti. Niti smo znali što se sve dogodilo sa svim onim ranjenicima koji su preko noći nestali. Od nas 267 zdravstvenih djelatnika koji smo bili u ovom podromu tijekom rata, 120 se opredijelilo da ide u slobodnu Hrvatsku. Pa smo nakon silnog puta preko Negoslavca, gdje smo prošli, kako smo prošli, nimalo lijepo, Mitrovice također, ipak završili nekako u Đakovu i Đakova u Zagreb. I nakon evo 6 skoro godina progonstva, u listopadu 1997. smo se vratili u ovu bolnicu, tada je još to bila bolnica Sveti Sava, ovo je bila Krajina, pa smo radili mukotrpno na reintegraciji zdravstva u sustav Republike Hrvatske, koji se dogodio 15. siječnja 1998. godine. A bolnica je bila samo djelomično obnovljena, pa je krenulo naporno obnavljanje bolnice dijela po dijela, kupovanje opreme, sve to ostalo, dok nije na koncu 2009. i 10. godine započela prava obnova bolnice, koja je završena 12. godine. I od tada mi imamo jednu krasnu bolnicu, odlično opremljenu. U međuvremenu smo jako dobro mislili i na ono što je najvažnije u zdravstvu, to su kadrovi. Svi mi koji smo ostali ovdje, smo ostali sa željom da pomognemo ovim ljudima. I često puta vaše kolege pitaju jesmo li se plašili. Nismo imali vremena misliti na to i niti se plašiti. Ja ne znam da li sam se plašio. Toliko je bilo posla da jednostavno o tome ne možete razmišljati. Sigurno je da puno, jako puno je bilo tih emotivnih trenutaka gdje ste vidjeli i mlade ljude, djecu stradale i stare ljude koji su iz doma umirovljenika vrlo teško stradali i neki završili letalno. Vidite mlade momke koji su ostavili škole, fakultete, uzeli puške i sad teško stradali i mislite o njihovim budućnostima danas sutra. Jako puno takvih trenutaka je bilo. S nekim koji su bili nešto duže u tu bolnici smo se isprijateljili i doživljavali njihove sudbine i zajedno dok smo dijelili nekako jedinu cigaretu koju smo imali, smo pričali o puno tome, ali tek kad dođu sad ovi dani, onda vam se slike počnu vraćati. Onda čak i neke koje ste negdje duboko zatomili odjedan put počnu iskakati, pojavljivati se i nisu to baš lijepe slike, nisu to baš lijepe uspomene i nerado proživljavamo sve ove dane i jedva čekamo kad će Božić pa da počnemo normalno živjeti. Medicinska dokumentacija je odnešena, što je bio jedan veliki, veliki argument za Haag i za sve ostalo. Jel? Tu dokumentaciju ne vjerujem da ćemo ikada dobiti, tako da sve brojke o kojima mi pričamo, pričamo i sjećanja. Ono negdje tamo do početka, recimo 10. mjeseca, tu neke brojke još imamo koje smo slali redovito u Zagreb, međutim ukupan broj nemamo. Ja napominjem da su neki ranjenici dolazili po nekoliko puta. Ja osobno znam jednoga bojnika koji je 4 puta sam ga operirao, 4 puta bio ranjen, a on se vodi kao jedan ranjenik. Isto tako bilo je puno njih koji nisu htjeli davati svoja imena, su došli iz nekih drugih krajeva Hrvatske, bojali su se svoje valjda obitelj, pa smo ih liječili po nekim drugim imenima ili ih nismo liječili pod navodnicima, tako da ta brojka recimo bi mogla biti istinita, što ste vi naveli. Stjepan Šajk, Đuro Šajk, Zvonko Varenica, Goran Vidoš, Mate Blaho,